Koncentracija stručne komisije na vrhuncu. U Poreču je počelo ocjenjivanje vina za ovogodišnju Vinistru, prvi puta uz informatizirani sustav. Ova će jubilarna 20. izložba vina i vinarske opreme ipak biti pod bremenom aktualnih događaja oko istarskog terana. Ono što je sigurno, što ja vidim kao sljedeći korak, o čemu ćemo isto tako raspravljati, je pokretanje procesa osporavanja postojeće slovenske zaštite kojom se brani Istri da koristi naziv teran. To je posao ministarstva i mi očekujemo da ga oni provedu na najkvalitetniji mogući način, okupljajući sve stručnjake koji će pridonijeti argumentaciji te tematike. Matošević vjeruje da sve mogućnosti još nisu iscrpljene, jer Italijani su zaštitili svoju vrstu terana, pa bi po toj logici Europa mogla priznati istarski. Upravo će to potaknuti Udruga istarskih vinara i vinogradara. Naš cilj je, znate, da prije svega zaštitimo interese istarskih proizvođača u ovom trenutku, koji su u jednoj apsurdnoj kafkijanskoj situaciji da nešto što su koristili godinama i stoljećima, preko noći se tumači da nije njihovo. Pripreme za ovogodišnju izložbu vina i vinarske opreme Vinistru, koja se u Porečkoj Žatiki održava od 10. do 12. svibnja, nesmetano traju. Stiglo je 439 uzoraka vina. Toga je 189 malvazija, znači broj uzoraka je negdje na razini prošle godine. Pa sada tek zbrajamo rezultate, u redu je, malo je možda komisija u početku oštrija, pa evo nije možda toliko medalja koliko smo očekivali, ali vidjet ćemo. Posebno se ocjenjuju malvazije jer se i ove godine po peti puta održava neslužbeno svjetsko prvenstvo Svijet malvazija. Imamo, kad se radi o malvaziji, 6 zemalja i imamo otprilike 10 sorata, znači rekao bih sve malvazije koje se proizvode na svijetu da se nalaze ovdje i da ćemo imati ih priliku kušati. Vinistra će pak i ove godine, osim izložbe vina i vinarske opreme, imati i druga događanja, od kuhanja do stručnih predavanja. Sadržaja će biti izvan dvorane Žatika, na dan otvorenja veliki koncert Gustafa i drugih domaćih izvođača na Porečkoj rivi. Svečano otvorenje Vinistre pak bit će u istarskoj sabornici na skupštini Vinistre.